Krajem januara u Domu naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine usvojen je prijedlog budžeta kojim su za Fond solidarnosti izdvojena sredstva, ali sredstva nisu dostupna pacijentima zbog procedura i pribavljanja saglasnosti. Dobila sam onda informaciju da Federalno ministarstvo zdravstva, da je takva procedura, treba da pribavi najprije saglasnost Federalnog ministarstva financija i Ureda Vlade Federacije za zakonodavstvo i usklađenost sa propisima Evropske unije vezano za taj program utroška tih sredstava i onda tek da ide na vladu da Federalno ministarstvo financija prebaci ta sredstva Zavodu zdravstvenog osiguranja. Dok se čekaju procedure i saglasnosti, pacijenti čekaju na adekvatnu terapiju, a neki su preminuli čekajući. Kako su iz zavoda odgovorili Udruženju Renesansa, trenutno je 788 pacijenata na listama čekanja. To su ljudi koji se bore za osnovno ljudsko pravo, pravo na život i liječenje. Posljednja stvar o kojoj bi jedan pacijent trebao kad se suoči sa dijagnozom karcinoma da brine jeste kako će i gdje će se liječiti. Mislim da je konačno vrijeme da se prestanu naši ljudi liječiti SMS porukama i slati u inostranstvo za određene stvari gdje bi se mogli i ovdje bez ikakvih problema izliječiti, samo da se malo više vodi računa o ovim stvarima, odnosno da donosioci odluka rade svoj posao za koje ih mi u stvari i plaćamo. Predstavnici Udruženja Renesansa pisali su dopise Zavodu zdravstvenog osiguranja i reosiguranja i Fondu solidarnosti o utrošku 50 miliona konvertibilnih maraka, ali odgovor nisu dobili. Iz Zavoda je na naš upit odgovoreno. Zavod zdravstvenog osiguranja i reosiguranja po usvajanju financijskog plana za 2024. godinu sačinio je i uputio Federalno ministarstvo zdravstva program utroška sredstava transfera iz budžeta Federacije za Zavod zdravstvenog osiguranja i reosiguranja. Tekući transferi drugim nivoima vlasti i fondovima za 2024. godinu na daljnje postupanje i realizaciju. Meni, mojoj poruci, naravno, i svima našim članicama bi bilo jako, jako prioritetno da dobijemo te lijekove, da ne čekamo na tim prokletim listama čekanja pa da umiremo na njima. Kapo kao i predstavnice Renesanse navode da je bitno da izdvojena sredstva čim prije budu operativna krajnjim korisnicima za adekvatne i savremenije lijekove. Iz udruženja navode da onkološki pacijenti zadnjih 20 godina nemaju adekvatno liječenje zbog nepoštivanja određenih zakona, ali i zbog proceduralnih problema. Naglašavaju i da broj oboljelih svakodnevno raste, a ne postoji registar oboljelih.